trka oporbenih stranaka sa novim starim predsjednikom kluba HDZ-a Brankom Bačićem, koji je započeo u 12 sati, izjavu je dao i Mostov šef kluba Nikola Grmoja. Idemo poslušati što je Nikola Grmoja rekao o svim aktualnostima, ali i o tome zašto je Dalija Orešković odbila doći na taj sastanak. Pa ovo je jedna običajna parlamentarna praksa uoči konstituiranja sabora. Trebaju se naći saborski klubovi, odrediti koji odbori pripadaju vladajućima i onda oporba treba podijeliti, znači, odbore po nekakvim preferencijama, politikama koje nas zanimaju, ljudima koje imamo u Hrvatskom saboru, tako da stvar tehničke prirode. Pa imamo, naravno, imamo želje, imamo resore koji nas zanimaju. Uostalom, to je nekakav zadatak saborskih odbora da kroz odbore propituju politike vlade, bave se određenim resorima, ministarstvima, tako da, evo, naravno da imamo nekakve preferencije, ali to će biti stvar dogovora ovdje između oporbe. Pa ne bih sada o tome, dakle, pitanje je što ćemo dobiti, a imam i određenu taktiku za pregovore, pa zašto to unaprijed otkrivati. Dakle, najprve se sjetite koliko ste odbora imali u prošlom sazivu i brojčano koliko ste sad? Dakle, mi smo imali u prošlom sazivu 13 zastupnika, sada imamo 8 i po nekakvom izračunu vrlo vjerojatno 2 predsjednika, 2 potpredsjednika odbora, ide predsjednik kluba i potpredsjednici kluba, dakle 3, 3, 3, sad možda bude više članova s obzirom da je veći broj znači članova odbora, možda dobijemo tu više, ali vidjet ćemo. Čuli smo jutros da Dalija Orešković i ta koalicija neće doći na ovaj sastanak, kao što ste vi guske u magli koji dolazite, kako to komentirate? Pa mene čudi da gospođa koja je vodila jednu tako važnu instituciju pokazuje takvo elementarno neznanje. Dakle, ja ne znam ko je trebao sazvati ovaj sastanak, jesam li ga ja možda trebao sazvati, bili se onda gospođa Orešković odazvala tom mom pozivu. Dakle, saziva ga stranka koja ima najviše saborskih mandata u Hrvatskom saboru, treba se održati znači sjednica sabora u srijedu, moramo se dogovoriti, tako da mislim da su to gluposti, time se ne bismo trebali baviti. Ja mislim da hrvatski građani očekuju od nas i ozbiljniju politiku i ozbiljnije poruke. Pa ja imam osjećaj da Zoran Milanović nekako želi zapravo ne biti fikus i želi se ne pojavljivati na takvim protokolarnim događanjima, ali s druge strane onda bih volio da uistinu bude ono što je najavio biti, to je pravobranitelj građana. Jedino jedna tema gdje mogu reći da je zadovoljio i gdje mu ja mogu dati prolaznu ocjenu, to je ovo kritiziranje stožera i cjelokupne situacije oko korone, na svim ostalim područjima je zakazao. Tako da ako želi izgraditi sebe kao nekoga ko nije fikus, nego ko želi baš zastupati građane, ne pojavljivati se na takvim događanjima, onda bi trebao biti aktivniji na tom polju. Pa ja mislim da je trebao doći ili barem objasniti zašto ne dolazi. Možda ne želi staviti masku. Je li to svojevrsno nepoštovanje? Pa jest, dakle, ovo je bitan događaj koji je on sazvao kao predsjednik. Svi smo mi zastupnici na svoje kućne adrese dobili njegov poziv za konstituiranje. Bilo bi dobro da je došao ili barem da je objasnio zašto ne dolazi. Vezano za sve ono što predstoji za rad u saboru i epidemiološke uvjete i ono što su vladajući najavili da se kreće sa zakonom o obnovi, ali kako ćete vidjeti oporbu? Pa kao i do sad, najaktivniji saborski klub, konstruktivna oporba, najviše zakonskih prijedloga, nastavit ćemo u istom tonu. Imamo sada, ako ne, jednako jaku, možda jaču ekipu, tako da neće biti vladajućima ni ostatku oporbe lako s nama. Koji su vam ključni ljudi u stranu? Svih 8 zastupnika su ključni. Pa dobro, puno je tu starih lica ili koji su bili ministri ili su već bili nekakvi premijerovi, savjetnici, ljudi iz prvog plana, tako da ne očekujem nekakve bitne promjene. Što se tiče funkcija oko potpredsjednika, vi ste već rekli da ćete podržati što se
tiče... Ali nemamo mi što tu podržati ili ne podržati. Dakle, radi se o parlamentarnoj praksi, radi se o rezultatima izbora. Hrvatski građani su tako birali. Po meni, oni koji ne budu glasovali ne trebaju uopće onda sudjelovati ni u raspodjeli ovih pozicija u Saboru jer ne prihvaćaju takvu parlamentarnu praksu. Znači, ako gospođa Peović neće podržati nekoga od kandidata iz drugih stranaka, tada možemo nema 7 zastupnika nego 6 u ovoj raspodjeli jer ne podržava niti rezultate izbora, niti podržava znači dogovor koji je oporba sklopila ovdje u Hrvatskom saboru. Tako da evo, neka nas Kata onda povede u revoluciju ako već to ne prihvaća. Hvala. Hvala.